Sretan ti dan Europe. Hvala također, kolegice. Vama i svim budućim generacijama nek se snađu što im život donese, neka bude samo bolje. A možda u Jastrebarskom najbolja prilika da odemo ovoga jutra. Imamo vezu u Jastrebarskom, vezu, kako se tamo obilježava, kako će se slaviti Dan Europe, sve detalje zna naš Krešimir Bogarević. Dobro ti jutro, Krešimir. Dobro jutro. Dobro jutro iz Jastrebarskog, evo nas na Perivoju ispred dvorca Erdedi, ovdje će se danas održati središnje obilježavanje Dana Europe u Zagrebačkoj županiji. Sa mnom je gospodin Velimir Kokot, pročelnik upravnog odjela za EU fondove u županiji. Dobro jutro. Dobro jutro vama, naravno i svim vašim gledateljicama i gledateljima. Što ste nam to ovdje pripremili danas, čini mi se, od 17 sati? Pa evo, grad Jastrebarsko je domaćin središnje manifestacije, županijske manifestacije o godišnjeg obilježavanja Dana Europe, tako da program je podijeljen u dva dijela, od 17 sati uslijedit će onaj službeni i formalni dio u glazbenoj školi Jastrebarsko koja se nalazi tik do Perivoja u kojem se trenutno nalazimo, a onda od 18 sati ovdje će uslijediti bogati kulturno-umjetnički program u kojem će nastupati brojni istaknuti pojedinci iz područja Zagrebačke županije, ali i kulturno-umjetničke udruge koje njeguju itekako bogatu kulturnu baštinu. Ove godine se sve odvija pod motom ponosa na kulturnu baštinu. Tako je, na razini cijele Europske unije tema je ponosa na kulturnu baštinu, pa tako i u Hrvatskoj, tako naravno u našoj županiji. I mi smo iznimno ponosni na kulturnu baštinu koja je itekako bogata i smatramo da imamo što pokazati, imamo o čemu pričati i upravo to je na neki način poanta današnjeg druženja, da javnosti predstavimo sve ono što imamo na području županije, od pokretnih do nepokretnih kulturnih dobara i da to predstavimo na jednom ovako predivnom prostoru u kojem se trenutno nalazimo. Danas obilježavamo Dan Europe i ono što također treba napomenuti, Dan pobjede nad fašizmom. Kad je Europa u pitanju, europski fondovi su vaše područje. Evo, ako gledamo Zagrebačku županiju, je li se pokazalo da su to izvori sredstava koji su nam itekako korisni? Pa da pače, mislim da Zagrebačka županija nikako nije pasivni promatrač, već je aktivni sudionik i u pripremi i u prijavama, ali i u provedbama projekata sufinanciranih sredstvima Europske unije. Da je tome tako, dokaza je niz, međutim, evo, valja istaknuti da u ovom trenutku Zagrebačka županija ima ukupno gotovo 100 milijuna kuna projekata koji se nalaze ili u fazi prijave ili u fazi provedbe. Tako da, naravno, imamo i veliku bazu projekata koje su spremne za prijavu i one će biti, evo, vjerujem, ti projekti će biti prijavljeni već 2018. godine. Dobro, slušaju nas i stariji, ali da bismo privukli one najmlađe, čini mi se da ih čeka večeras koncert Mije Dimšić, ona je trenutno jako popularna. Pa je, na kraju cjelodnevnog programa imamo i koncert Mije Dimšić, koja je dobitnica, višestruka dobitnica Porina i vjerojatno najpoznatija mlada vokalistica u našoj državi. Tako da, evo, naravno, svi su dobro došli, i mladi i stari. Ono što, naravno, posebno može veseliti i mlade je to da će ovdje nastupati i Zelinski, Vitezovi, da će se moći probati za one starije možda i domaća kotlovina i lovački specijaliteti. Također tu će biti udruge koje će prezentirati svoj rad. Mislim da će biti sve jako lijepo i da će naravno svi biti zadovoljni. Hvala lijepo i želimo vam dobro. Hvala. Eto, poštovani gledatelji, dođite u Jastrebarsko i zabavite se večeras, znači danas od 17 sati. I još jedan put sretan vam Dan Europe. Lijep pozdrav. Hvala na dobrim željama našem Krešimiru Volareviću. Dakle, čuli smo kako će biti zanimljivo, europski i aktivno danas u Jastrebarskom. Još kako, Dan Europe.